Prošlog je tjedna krenula nacionalna javno-zdravstvena kampanja pod nazivom Oživi me. Glavni je cilj informirati sve dobne skupine o važnosti pravodobno prepoznavanja srčanog zastoja i poznavanja jednostavnih postupaka koji mogu spasiti ljudski život. Vrlo je važno reći da preživljavanje osobe koja je doživjela srčani zastoj izvan bolnice za uspjeh je neophodna pravovremena i pravilna reakcija osobe koja je svjedok tog događaja. Mi želimo zapravo ovom cijelom akcijom osim podići svijest javnosti i educirati dio građana kako bi mogli pravovremeno reagirati u slučaju da su svjedoci srčanog zastoja kod svog bližnjeg, osobe na ulici, prijatelja, člana obitelji. Kazala nam je doktorica Ivana Portolan-Pajić. Srčani je udar najčešći uzrok smrti u svijetu. U Hrvatskoj svakog sata jedna osoba umire od srčanog zastoja. Godišnje ta brojka penje se na njih 9.000. Najveći broj srčanih udara događa se izvan bolnice, a zbog nepravovaljane reakcije osoba koje se nalaze u blizini bolesnika, smrtnost je izrazito velika. U Hrvatskoj ne postoji sustavna edukacija o postupcima kardiopulmonalne reanimacije. Međutim, naši građani su, barem što se tiče ove naše kampanje i u tijeku kampanje, postali jako svjesni, daju nam veliku podršku i nadamo se da će se odazvati edukacijama i da ćemo mi u drugoj fazi ove kampanje zapravo educirati naše mlade u srednjim školama, ali i sve ljude dobre volje koji žele naučiti postupak kardiopulmonalne reanimacije. Svaka minuta bez reanimacije smanjuje postotak preživljavanja osobe koja je doživjela srčani udar za 10 do 12%. Pravovremenom reakcijom šanse za preživljavanje povećavaju se za 2 do 3 puta, ističe doktorica Portolan-Pajić. Pa ljudi najčešće postavljaju pitanje da li ja to mogu, da li se mogu educirati, da li ću pogriješiti. Mi kažemo da je naučiti lako, treba samo imati dobru volju, treba pokušati. Svako od nas kad se nađe u prilici pomoći nekome u nesreći može se zbuniti, ali upravo zato i služi edukacija da ljude naučimo i pokažemo im kako se to radi i kakav je postupak oživljavanja. Radi se naime o vrlo jednostavnim edukacijama koje uključuju masažu srca, umjetno disanje i korištenje automatskog vanjskog defibrilatora. Radi se o postupku u takozvanom lancu preživljavanja za kojeg je jako bitno da osoba već u prve 2-3 minute reagira i započne sa metodom vanjskom masažom srca. Svaki građanin može prepoznati osobu koja je onesvještena. Tijekom listopada u gradovima diljem Hrvatske građanima će se omogućiti praktično vježbanje postupaka oživljavanja na lutkama uz stručni nadzor. Sutra je na redu Split. Sutra na Splitskoj rivi, obali Hrvatskog narodnog preporoda od 12 do 14 sati. Ti molimo sve građane koji su voljni proći edukaciju da dođu da nam se pridruže. Dakako, edukacija je jako važna, čuli ste, sutra u Splitu možete nešto i naučiti kako pomoći unesrećenima od srčanog udara ukoliko naiđete izvan bolnice. Na njih krećite se, vježbajte, radite što god, taj način ćete smanjiti mogućnost od srčanog udara. Ili plešite! Što sam tako mlad i zato što ne mogu s tobom drugačije i zato što nemamo kamo, što nemamo i zato što nemamo